Želim vam izraziti svima vama, i Petrincima, Petrinkama, našim dragim gostima i prijateljima iz Hrvatske, iz Zagreba, Zadra, Karlovca, Zeline, Duge Rese i Kostajnice i svih ovih mjesta koje je naš voditelj Mirko Fodor najavio. Želim vam izraziti srdačnu dobrodošlicu u ime organizatora. Dakle, turistička zajednica grada Petrinje, Valentino Val lončarstvo, odnosno obiteljski obrt u kojem su nam tu vrijedni, marljivi, divni Lana i Valent i njihova obitelj, ali i osim njih i udruga građanskog aktivizma u kojoj je glavna i odgovorna naša Mila Palma Miličević. Tako da dobrodošli još jednom, drago mi je vidjeti vas, toliko izlagača, toliko lijepe energije, otjerat ćemo ovo kišu, ovu dozvat ćemo sunce, u to sam duboko uvjerena. Hvala Ivanki Držaj, mojoj velikoj potpori i prethodnici, odnosno desnoj ruci, a vama svima želim lijepu zabavu, dobro druženje, da nešto naučite, da izmijenite lijepu energiju i da se svi skupa dobro proveselimo. I uz glazbeni program, i uz gastronomski program, te nakon svečanog otvorenja vas pozivam na objed, na ručak koji će biti smješten u zadnjem dijelu ovog našeg lijepog prostora gradskog kupališta. Srdačan pozdrav svima, sve vas lijepo pozdravljam. Naše domaćine, naše goste, čestitam na organizaciji još jednog flika, turističkoj zajednici, gospodinu Valentinu Valentu, gospođi Palmi Miličević sa njihovim suradnicima. Evo, bogato izloženi prostor, zaista Petrinja ima što pokazati, možemo se podičiti sa mnogim stvarima, sa ljudskim resursima, sa prirodnim resursima, sa svime onim što ljudske ruke naprave. Evo, Stucka kao jedan od suvenira grada Petrinje, ponosna sam zapravo što se priprema postupak za proglašenje te jedne lijepe stvarčice nematerijalnom kulturnom baštinom i što ćemo biti na karti svijeta prepoznati po tom pitanju. I ništa, evo, čestitam još jednom svima na trudu uloženom u ovaj festival, želim vam lijepo vrijeme i puno ljudi na ovom festivalu i nadam se da će nam i sutra vrijeme biti pogodnije, da se što više ljudi upozna s onim što radite. Moramo naći prostor za daljnje aktivnosti, ali vjerujem da će se s obnovom i za to iznaći rješenje i evo, srdačan pozdrav svima. Hvala lijepa, eto ga, i gradonačelnica nas je pozdravila, pa ćemo onda mi sad pozdraviti gospođu Dijanu Katicu, predsjednicu Hrvatske udruge za turizam i ruralni razvoj, klub članova Selo, jedan lijepi pljesak našoj gošći iz Zagreba. Ono što me posebno veseli je da je upravo ovaj festival i sve ono što se pozitivno događa u Petrinji jedna lijepa interdisciplinarna priča koja povezuje i baštinu i kulturu i ruralni razvoj, naravno poljoprivredu i završnica svega je turizam. A turizam je ipak poruka o identitetu. Identitet je skup različitosti i sve to upravo prikazujemo na ovoj lijepoj manifestaciji. Ja sam osobno malo i više vezana za Petrinju. Prvo naravno zbog dragih prijateljica i prijatelja koje imam. Istaknut ću i našu dragu Ivanku Držaj s kojoj sam godinama odlično surađivala i vjerujem da ćemo i dalje surađivati sa turističkom zajednicom i sa gradom. Mi imamo jednu nagradu koja se zove Suncokret ruralnog turizma Hrvatske i upravo dragi Valent i cijela obitelj su oni koji daju taj krasan obol toj nagradi. Sad čas da otvori i ovaj drugi flik, dobila je gospođa Tatjana Horvatić, koja je naša gošća iz Ministarstva kulture i medija, voditeljica odsjeka za pokretnu i nematerijalnu etnografsku baštinu. Evo, zapamtio sam, izvolite. I slobodno se svima obratite i otvorite ovaj drugi flik. Poštovani uzvanici, poštovani organizatori, poštovani sudionici, poštovani kreativci, pozdravljam vas u ime ministrice kulture Nina Obuljen-Koržinek i naravno u svoje osobne ime. Drago mi je da je jedna od tema ovog festivala upravo lončarstvo, točnije tradicijsko lončarstvo, budući da je pa evo sredinom prošlog stoljeća ono lagano počelo umirati i sad se događa jedan, rekla bih, revival zadnjih godina, što u gospodarskom smislu, ali i onom što je meni osobno najbitnije,
u smislu prepoznavanja lončarstva kao dijela naše bogate nematerijalne i tradicijske baštine. Ja se nadam da će ovaj festival postati tradicija, da će se i dalje održavati svake godine, da će se na njemu okupljati lončari i keramičari u cijeloj Hrvatskoj, da će se možda proširiti na inozemstvo i na naše susjede. Gradonačelnica je već rekla, a u najavi festivala sam vidjela da se priprema dokumentacija za upis petrinjskog lončarstva u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Naravno, to itekako podržavamo, jer će ovaj upis značiti puno za samu baštinu Hrvatske, naročito Sisačko-moslavačke županije. Ja vam zaista želim iskreno dobro vrijeme, odnosno dobre vremenske uvjete u sljedeća 2 dana. Želim vam puno kreativnosti, puno zabave, ali vam želim i puno novih regrutiranih keramičara i lončara i ovime otvaram ovaj festival. Hvala. Hvala lijepa. Evo, otvorili smo festival keramike i lončarstva. I što je već gospođa Horvatić rekla, dobre zabave. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znaćeš sve što treba znati, znaćeš kako voliš kada tvoja zemlja pati, ali iza svega sigurno će znati što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, stari teren, tu na kršu tvojom, tuđi ni oluje, kidali su nju, a još uvijek tu je, sve dok mi smo tu. Bićeš bogat koji mi, kralj što ne zna što je kruna, a svojoj grudi koji ljudi, bit ćeš veliko i mi. Tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvojom, tu čini oluje, kidali su nju. Još uvijek tu je, sve dok mi smo tu, mi smo tu. To je tvoja, tvoja zemlja. Ovo predstavlja nebo, a između neba i zemlje je prava stvar. Znači, između neba i zemlje je balans. I to je čaj. Znači, vode, čaja. Čaj uzima stvari iz zemlje koje u listiće polako ugrađuje, koje svi mi onda uživamo i pijemo. Dobro? Znači, to je jedan lijepi simbolizam baš jednog balansa. I čaj jeste balans. Čaj je mir, balans, druženje,
razgovor, komunikacija.